Dobar dan i dobrodošli. Danas razgovaramo o gimnaziji Gaudamus. Pozdrav svima! Pozdrav! Gimnazija Gaudamus osnovana je 1996. godine kao pokušaj rješavanja jednog od tadašnjih problema poslodavaca i vlasnika tvrtki. Nedovoljna educiranost i osposobljenost mladih. Glavni cilj Gaudamusa, a isi se zadržao do danas, bio je educirati, osposobiti i pripremiti mlade za zaposlenje na kreativnim i upravljačkim radnim mjestima. Kako bi se postiglo navedeno, bilo je nužno riješiti tri velika problema koja su vladala među učenicima a to su kasno prepoznavanje individualnih karakteristika, nedovoljna informatička i jezična pismenost, te ogromna količina gradiva. Mario će vam reći kako smo riješili navedene probleme. Hvala Mirna. Unutar gimnazije Gaudamus stvoren je dokument naziva standardizacija, kojemu je u središtu učenik i ostvarivanje njegovih osobnih potencijala cilj je dokumenta osvješćivanje svih važnih elemenata nužnih za uspješno polaganje državne mature razvijanje svijesti o standardizaciji i normiranju svakog radnog mjesta i osposobljavanje za cjeloživotno učenje kako bi se to postiglo potrebno je usvajanje činjeničnih i teorijskih znanja razvoj spoznajnih socijalnih i psihomotoričkih vještina te razvijanje samostalnosti i odgovornosti kod učenika odnosno stjecanje temeljnih kompetencija koji će im pomoći u daljnjem školovanju i profesionalnoj karijeri. Ključan je zajednički rad učenika, nastavnika, stručnih suradnika i roditelja. Kao što je već spomenuto, učenik je središte svih planiranih aktivnosti. Unutar standardizacije jasno se definiraju obaveze nastavnika, učenika, ali i roditelja, te se time i roditelji izravno uključuju u obrazovanje djece i u školske aktivnosti. Nastavnik ima svoju autonomiju te mogućnost kreativnog pristupa radu. Standardizacija služi kao zajednički jezik učenika, nastavnika i roditelja te im omogućava lakšu komunikaciju. Kroz sve aktivnosti sadržane u standardizaciji, fokusirani smo na tri ključna cilja na kojima se treba temeljiti obrazovanje, a to su kontinuitet, organiziranost i rana profesionalna orijentacija. S ciljem usvajanja navedenih kompetencija i ostvarivanja navedenih ciljeva, razvili smo nekoliko aplikacija, o kojima će vam nešto više reći Mario. Tako je, Adriana. Do sada smo razvili svoju platformu za izvođenje internet nastave Loops, vlastiti elektronski dnevnik KNEX, putem kojeg se prati kontinuitet i organiziranost učenika, te aplikaciju Blitz koja služi za profesionalnu orijentaciju. Novost je jedinstvena aplikacija NEX, kojom smo povezali sve prethodno navedene aplikacije i koja omogućuje još kvalitetnije razredno i individualno praćenje kontinuiranosti i organiziranosti u izvršenju obaveza. Korištenje ove aplikacije započinje unosom aktivnosti koje učenici treba izvršiti tijekom i poslije sata, a završava s tim da aplikacija krajem tjedna automatski izvještava učenika, profesora i roditelja o neizvršenim aktivnostima tako da učenik bez ikakvih problema može u planiranju sljedećeg tjedna uključiti i kako će nadokneti za ostatke ako učenik to tijekom tjedna ne ostvari profesori iz predmeta iz kojih nije izvršio svoje obaveze pozivaju ga na konzultacije na kojima se otklanjaju sve nejasnoće i rješavaju svi zaostaci kontinuitet se postiže razrađenim sustavom učiti kako učiti prije početka nastavne godine za učenike se prvog razreda organizira pripremni tjedan u kojem ih se uvodi u Gaudamusov sustav rada kojemu je cilj kod učenika razviti vješinu organiziranosti i vladanja vlastitim učenjem i strategijama učenja, ali i svim aktivnostima obuhvaćenim elementima i kriterijima ocjenjivanja. Kod učenika se potiče marljivost, odgovornost, dosljednost i kreativnost. S obzirom na to da se sve aktivnosti prate kroz korake, ali i kroz potrebno vrijeme za izvršavanje svake pojedine aktivnosti, učenici dugoročno vladavaju procesom normiranja radnog mjesta. Učenici će se, razvijajući vješine organiziranosti tijekom srednjoškolskog obrazovanja, pripremati i za buduće radno mjesto na kojemu će moći procijeniti vrijeme potrebno za izvršavanje radnih zadataka te stoga kvalitetnije upravljati procesima unutar poslovne organizacije. Prvi element sustava učiti kako učiti je priprema kod kuća, koji podrazumljava pravljanje općeg tjednog plana aktivnosti, tjednog i dnevnog plana aktivnosti na temelju rasporeda, pripremu pribora za rad prema rasporedu za idući dan, pisanje plana reprodukcije i domaće zadaće, prijavu na konzultacije u Kneksu, pripremu za najavljene provjere, petominutne, kontrolne, kvartalne, seje, prezentacije itd. Rezultat je neometanje nastave i nesmetan rad tijekom cijelih 45 minuta školskog sata. Ovdje je roditeljima zadatak pratiti rad djeteta te ga uputiti na obaveze kao i pratiti komentare predmetnih nastavnika o djetetu odnosu prema radu. Drugi element priprema u školi podrazumijeva pripravu prije nastave i prije sata, odnosno pribora domaće i plana reprodukcije, kao i pripremu učionice za pismeni, pripremu učionice kao zaduženje redara a pri odlaska na odmor pripremu pribora za sljedeći sat. Treći je element praćenje nastavnog sata, što znači aktivno pratiti sat, biti spreman dati odgovor, postavljati pitanja kako bi se otklonile potencijalne nejasnoće, te zapisivati bilješke. Plan ploče je četvrti element koji podrazumijeva da učenici za vrijeme sata zapisuju u bilježnicu sve ono što je tijekom nastavnog sata zapisano na ploču te postavljaju pitanja ako i dalje postoje nejasnoće oko ključnih pojmova zapisanih na ploči. Bilješke su peti element. Učenike se potiče da, pored onoga što je zapisano na ploči, vode vlastite bilješke koje će im pomoći u pisanju korelacije kreativnih bliceva te zapisivanje nejasnoća ako ih ima. Šesti su element domaće zadaće. Učenici rješavaju domaću zadaću, ponavljaju i utvrđuju gradivo te ga povezuju s ranije naučenim a poznato je da je potrebno samo 5 do 7 ponavljanja za trajno usvojeno znanje. Nadalje, učenici prije pisanja domaće zadaće izrađuju planove reprodukcije, bilježe sve nejasnoće te se prijavljuju na konzultacije. Plan reprodukcije kao sedmi element služi za učenje i ponavljanje nastavnog gradiva. Izrađuje se isti dan nakon obrađenog gradiva u obliku umne mape, tekstualno slikovno uz pomoć simbola, strelica ili oznaka. Potrebno je znati prepričati sadržaj svog pera. Obavezni je dio pribora za svaki predmet. Opći se plan reprodukcije za određeni predmet sastoji od jednog središnjeg pojma, to jest elementa koji sadrži svoje podelemente. Ako učenik taj jedan opći plan uspije primijeniti na sve cijeline tog predmeta, ne bi trebao imati nikakvih problema pri izradi planova. Ovdje posebno treba naglasiti ulogu roditelja koji treba kontrolirati i pratiti rad djeteta kod kuće pri izradi pera, kao i komentare nastavnika o djetetovu radu, to je stredovitosti i kvaliteti pisanja PR-ova. Pod osmi element svrstali smo konzultacije na koje se učenik prijavljuje ako mu nešto nije jasno. Nužno je prijaviti se s preciznim pitanjima nastavniku kako bi se nastavnik mogao pripremiti na vrijeme. Nastavnik također može uputiti učenika na konzultacije u slučaju da tijekom sata uoči da učenik ima nejasnoće vezane uz gradivu. Deveti element, dopunsku nastavu, predlaže predmetni nastavnik ukoliko uoči da kod učenika postoje veći nedostaci u predznanju, veće poteškoće u sladavanju gradiva ili neredovito izvršavanje obaveza. Zadnji, deseti element je konačni plan reprodukcije. Učenik krajem kvartala, nakon pisanja kvartalnih ispita, izrađuje konačni plan reprodukcije na temelju pojedinačnih PR-ova, čija je uloga sinteza obrađenog gradiva a na osnovu kojih učenik može uočiti i označiti područje gradiva u kojima nije bio uspješan. Ukoliko učenici izvršavaju aktivnosti navedene unutar elemenata učiti kako učiti, utoliko smanjuju vrijeme potrebno za učenje jer im je tijekom nastavnog procesa i tijekom aktivnosti kod kuće omogućeno ponavljanje gradiva, a osvajaju se činjenice potrebne za svladavanje obrazovnih ishoda i postizanje planiranih rezultata unutar propisanih elemenata i kriterija ocjenjivanja za svaki predmet. Važno je naglasiti kako su svi elementi unutar sustava učiti kako učiti međusobno vertikalno i horizontalno povezani. Neispunjavanje samo jedne aktivnosti unutar elementa rezultirat će neostvarivanjem obrazovnih ciljeva, što će za posljedicu imati nedovoljno educiranog učenika koji neće biti spreman za tržište rada. Na primjer, Priprema kod kuće podrazumijeva da će učenik kod kuće izraditi tjedni i dnevni plan rada, napisati domaću zadaću i planove reprodukcije, pripremiti se za najavljene provjere, te u konačnici pripremiti odgovarajući pribor, knjigu, bilježnicu, pribor za pisanje i ostalo za sljedeći radni dan. Ako ne izvrši samo jednu od navedenih aktivnosti, cijela se struktura sustava učiti kako učiti ruši, jer bez pribora učenik neće biti u mogućnosti pratiti nastavni sat, voditi bilješke i zapisivati plan ploče, a zbog toga neće moći izraditi niti domaću zadaću zadanu na satu. Time učenik sve više i više zaostaje za gradivom, ne može se pripremiti za najavljenje provjere, nema osnove za unošenje korelacije u aplikaciju za profesionalnu orijentaciju, a što dugoročno rezultira nazadovanjem učenika. Nadalje, razumijevanjem uzročno-posljedičnih veza te njihove ranije spomenute povezanosti, učenike se indirektno uči projektnom razmišljanju te im se ukazuje na posljedice nekontinuiranog rada i neorganiziranosti. Adriana i Mario pojasnit će vam zašto učenici već od prvog razreda pišu projekt. Zbog važnosti razvoja poduzetničkog razmišljanja kod djece, učenike se direktno poudučava pisanju projekata. U pripremnom se tjednu upoznaju sa sustavom učiti kako učiti, a vrlo ga brzo isvladaju jer su elementi logično povezani te kronološki slijede proces učenja. Nakon upoznanja sa svim aktivnostima učiti kako učiti, učenici pišu provjere znanja kojom se ispituje jesu li svojili sve vertikalne i horizontalne aktivnosti te se od njih traži rezultat 100%. Nakon što se potvrdi usvojenost činjenica, sljedeći je korak pisanje eseja za koji su smjernice vertikalne aktivnosti, priprema kod kuće, priprema u školi itd., a pod smjernice horizontalne aktivnosti, Priprema od kuće podrazumijeva pisanje zadaće, plana reprodukcije itd. Na ovaj se način činjenice povezuju u logičnu priču koja ima svoj kronološki slijed i predstavlja osnovu za pisanje projekta. Učenici esejski opisuju procese unutar učiti kako učiti, te učavaju njihove ciljeve i svrhu, ali i kako će se sustav učiti kako učiti primjenjivati njihovom daljem školovanju i na budućem radnom mjestu, to jest na koji će način učiti kako učiti biti održiv i nakon završetka projekta. Takav analitički pristup može se dalje primijeniti neovisno radili se o poduzetničkim idejama za koje su naši učenici dosad ostvarili brojne nagrade, o projektima unutar zone interesa učenika ili u konačnici o EU-projektima na koje smo se prijavljivali kao škola i povukle više od 4,5 milijuna kuna iz EU fonda. Ne smije se zanemariti niti financijski dio projekta učiti kako učiti, jer je troškovnik sastavni dio prijave za bilo koji projekt učenici unutar svake vertikalne aktivnosti računaju svoje troškove na primjer unutar elementa priprema kod kuće potrebno je za ostvarenje aktivnosti imati bilježnicu kemijsku olovku i tako analizom svih elemenata i aktivnosti unutar njih dolazi se do konačnog troškovnika i ukupne vrijednosti projekta navedena tri koraka prvo provjera usvojenosti činjenica u sustavu učiti kako učiti drugo pisanje eseja i treće izreda troškovnika predstavljaju osnovne podatke koji se kasnije sukladno projektnim zahtjevima unose u obrazce. Nakon što učenici sladaju projektnu terminologiju, shvatit će općenitu strategiju za pisanje projekta, neovisno o tome koja je tema. Budući da nam je iznimno bitna i informacijska pismenost, za kontinuirano praćenje učenika služi i internet nastava, to jest platforma za učenje na daljinu, LUPS, koja obogačuje iskustvo učenja jer predstavlja odmak od tradicionalnog načina praćenja nastave. Učenici jednom tjedno ostaju kod kuće te prate nastavu online tijekom cijelog sata trebaju biti aktivno uključeni u proces jer nastavnik dobiva povratne informacije od svih učenika istovremeno na temelju radnih materijala koje ispunjavaju i učitavaju u sustav po završetku aktivnosti. Učenici rješavaju pitanja i zadatke predviđene za određenu aktivnost, a sustav automatski ispravlja i prikazuje nastavniku rezultate. Zbog prednosti internet nastave koje smo uočili, a to su da je ostvarivanje obrazovnih ishoda nastavne jedinice na kraju samog sata jasno vidljivo, ovakav će se oblik nastave od sljedeće godine provoditi dva puta tjedno. Učenici na kraju sata rješavaju i zadatke koji služe kao sinteza i ponavljanje obrađenog gradiva, a rezultati su odmah vidljivi jer svi učenici na kraju sata predaju rješene zadatke te je nastavniku lakši pregled rada svih učenika. Sve do sada navedeno, dovodi nas do sljedećeg cilja, a to je organiziranost. Organiziranost se postiže pisanjem i ostvarivanjem tjednog plana aktivnosti, kojim se razvija vještina upravljanja vlastitim učenjem. Učenici si postavljaju ciljeve i odabiru, mijenjaju ili prilagođavaju pristupe učenju, te planiraju i samovrednju rezultate. Unutar tjednog plana aktivnosti, sljedeći školski raspored planiraju obaveze i aktivnosti prije nakon nastave, planiraju rezultate najavljenih provjera te procijenjuju koliko će im vremena biti potrebno za izvođenje određene aktivnosti. Na kraju tjedna, zajedno s mentorima, analiziraju postignute rezultate prethodnog tjedna po kvaliteti, postignutim ocjenama i kvantiteti utrošenom vremenu, te prateći vlastiti napredak u učenju prave plan kako i jedno i drugo unaprijediti. Po završetku pisanja tjednog plana aktivnosti, iste učitavaju u e-dnevnik, KNEX, te je roditelj dužan pregledati ga i dati svoje komentare i prijedloge. Roditelji su aktivno uključeni u obrazovni proces i proces evaluacije jer češće dobivaju povratne informacije o postignućima svoje djece nego što je to u drugim školama uobičajeno. S obzirom na to da u Gaudamu su svaki učenik ima svog mentora, to isto čini i mentor na mentorskom sastanku. Nastavnici, a posebice mentori, imaju zadatak poticati kod svojih učenika kritičko razmišljanje, jačanje samopouzdanja, sliku o vlastitoj jedinstvenosti te kreativnost i poduzet. Također upućuju ih u različite strategije učenja kojima bi podigli kvalitetu svojeg rada. Ovakav će im način rada i organizacije biti potreban i iznimno važan na njihovim budućim radnim mjestima, te će im osigurati uspjeh na poslu. Organiziranost je također jedan od ključnih elemenata koji se može povezati s pisanjem i izradom projekata. Tjedni plan aktivnosti po svojoj strukturi odgovara izradi vremenskog okvira, koji se mora izraditi kod predaje gotovo svakog projekta, a kod praćenja provedbe projekta od strane voditelja projekta neophodan je za vlastite potrebe i potrebe usklađivanja aktivnosti s projektnim partnerima kako bi se projekt vremenski odvijao zamešljenom i dogovorenom dinamikom i to razrađen sasvim detaljno u odnosu na okvirni koji se predaje uz projekt. Da bi ovaj proces bio još efikasniji, napravljena je aplikacija NEX u kojoj učenici učitavaju planove reprodukcije, domaće zadaće ili druge zadatke zadane od strane predmetnih nastavnika. Pomoću nje pratimo izvršavaju li učenici kontinuirano i organizirano svoje obaveze. Nastavnika prilikom upisa školskog sata upisuje aktivnosti koje učenici treba izvršiti po završetku nastave. Učenicima je nakon završetka nastave jasno vidljivo iz kojih se predmeta od njih očekuje povratna informacija u obliku domaće zadaće, plana reprodukcije i sl. Aplikacija na kraju tjedna automatski izvještava učenika, nastavnika i roditelja o neizvršenim aktivnostima tako da učenik bez ikakvih problema može u planiranju sljedećeg tjedna planirati naknadu za ostatak. Ako se to ne dogodi, nastavnici predmeta iz kojih nije izvršio svoje obveze pozivaju ga na konzultacije. Treći je i najvažniji cilj profesionalna orijentacija, čim se ostvarenjem učenicima daje prilika steći dublje znanje u područjima svoje zone interesa. Učenici tijekom sata zapisuju unutar predmetne i međupredmetne korelacije te bliceve, a kod kuće ih pojašnjavaju povezujući ih s predmetom s kojim ta korelacija ili blic ima najviše veze. Prateći aplikaciju u kojoj su zabilježene navedene informacije, definira se zona interesa pojedinog učenika, odnosno aplikacija automatski navodi predmete koje je učenik najviše korelirao. To je najvažniji dio ako uzmemo u obzir pretpostavku da učenika možemo dovesti do maksimalnog ispunjenja njegovih potencijala kad radi ono što voli. To jest u ovom slučaju ako se školske i nastavne aktivnosti prilagode njegovoj zoni interesa i tako stvori poticaj na okolina za učenje i unutarnja motivacija. Ovim se načinom uz obavezne definiraju i izborni predmeti, a sukladno tome i kreativni predmeti koji služe za formuliranje slobodnih tema koje će biti povezane s izbornim predmetima. Učenici imaju priliku obrazovati se i razvijati u skladu sa svojim interesima, potrebama i životnim ciljevima. Učenici pišu eseje u kojima razrađuju temu koja ih zanima, a već nakon prvog kruga takvih eseja možemo kod nekih učenika uočiti isklonost specifičnom području određenog područja. Na primjer, ako nekoga zanima biologija, vrlo će se brzo moći vidjeti zanima li ga posebice botanika, molekularna biologija, zoologija ili nešto drugo. Realizacijom navedenih aktivnosti učenici postaju odgovorniji, samosvjesniji i autonomniji. Kritički preispituju svoje odluke i planove, te ih na kreativan način pokušavaju riješiti. Koriste stečena znanja kako bi riješili nove situacije pred kojima se nađu, tako se pripremajući za izazove koji ih čekaju kasnije u životu. Učenici sa zajedničkom zonom interesa imaju mogućnost surađivati i raditi na zajedničkim projektima i/ili organizirati terensku i praktičnu nastav. Na takav način učenje postaje zanimljivije, a sadržaj učenja povezan sa svakodnevnim životnim iskustvom. Cjelokupnim se opisanim pristupom učenicima omogućuje smislenije obrazovanje, usklađeno s njihovom razvojnom dobi i zonama interesa, te ih osposobljava za svijet rada i cijeloživotno učenje. Hvala vam na pažnji. Vidimo se u Gaudamusu. Pozdrav! Doviđenja! Doviđenja!